Nalazimo se u zaseoku Poljaci u selu Glavice kod Sinja, gdje je 90. godina proteklog stoljeća na više položaja otkriveno više grupa ranosrednjevjekovnih grobova. Riječ je bila o grobovima razdoblja pretežito 9. stoljeća, među kojima ima i onih nešto starijih iz prijelaza 8. u 9. stoljeće, ali i mlađih grobova 10. stoljeća. Trenutno se nalazimo na jednom od tih položaja koji se upravo istražuje, a nazvali smo ga radno Gluvine kuće 3, jer je riječ o trećoj skupini grobova u jednom užem arealu. Inače, grobovi su veoma zanimljivi, ne samo zbog toga što je riječ o vrlo ranim grobljima, nego i zbog toga što pokazuju neke izrazite regionalne osobitosti. Kako kada su u pitanju grobni nalazi, tako i jednim specifičnim običajem, odnosno običajem ukrašavanja ploča, grobnih ploča urezanim križevima. Riječ je o križevima koji nisu urezani na grobu, nego unutar groba, iznad nogu i iznad glava pokojnika, i smatramo da je riječ o oznakama kršćanske pripadnosti tijekom vjerojatno razdoblja pokrštavanja početkom 9. sredinom 9. stoljeća. Grobovi su sadržavali bogate nalaze nakita, među kojima se posebno ističu razne inačice naušnica, od kojih pojedine također nisu zabilježene na širokom prostoru, već na užem, recimo solinsko-kaštelanskom prostoru i prostoru splitskog zaleđa. Sama ova groblja, odnosno položaj s otkrivenim grobovima duž zaseoka Poljaci, u literaturi se različito interpretiraju, odnosno razilaze se u mišljenjima pojedini autori. Tako je iznesena interpretacija prema kojoj bi bila riječ o ostacima kasnoantičkoga stanovništva koje na ovom dijelu, znači iza te grede u Glavicama, riječ je o jednoj gredi prepreci prirodnoj koja omeđuje Sinjsko polje sa sjeverne strane i dijeli ga od Hrvatačkog polja, brane posljednje ostatke rimske provincije Dalmacije, a prema drugim interpretacijama riječ je o ranosrednjevjekovnim grobovima iz razdoblja formiranja Hrvatske kneževine, koji osim tim pojedinim osobitostima regionalnim ne odudaraju bitno od ostalih istovremenih grobalja na području na kojem će se oformiti ta kneževina, a riječ je o prostoru unutrašnjosti današnje Dalmacije, jugozapadnoj Bosni, Lici i zapravo jednom prostoru koji možemo omeđiti rijekama Cetinom i Rašom u Istri sa tim, recimo, dubljim zaleđem. Trenutno na ovom položaju na kojem se nalazimo pronašli smo dva ranosrednjevjekovna groba koji su upravo u postupku čišćenja, pa trenutno ne možemo o njima nešto više reći, ali imamo i nekoliko zanimljivih jama koje također ne možemo trenutno, dok ne završe istraživanja, interpretirati, jer uglavnom nisu sadržavale mnogo nalaza osim pojedinih sitnih ulomaka keramike, ali jedna je zanimljivija od ostalih zato što je bila ispunjena odbačenim rimskim materijalom, odnosno rimskom opekom, gorenim kamenom i životinskim kostima. U kakvom su odnosu grobovi i jame tek ćemo utvrditi nastavkom ovih istraživanja. Iznimna mi je čast što sam dio MHAS-ove arheološke ekipe u ovoj sezoni arheološkog istraživanja i evo sada mogu reći da imamo poprilično interesantnu situaciju. Za sada imamo dva ranosrednjovjekovna ukopa koja smo upravo otvorili. Uskoro ćemo svakako o njima imati više
informacija, jer ćemo i osteološki materijal i sve druge predmete koje nađemo i artefakte slati na analize. Uz to ćemo svakako izraditi i sve moguće oblike arheološke dokumentacije, tako da se nadam da ćemo vam se uskoro moći obratiti s lijepim vijestima, zato ostanite s nama.